Antun Gustav Matoš, Jesen je veče. Olovne i teške snove snivaju oblaci na tamnim gorskim stranama. Monotone sjene rijekom plivaju, žutom rijekom među golim granama. Iza mokrih njiva magle skrivaju kućice i toranj. Sunce u ranama mre i motri kako mrke bivaju. Vrbe crneći se crnim vranama, sve je mračno, hladno u prvom sutonu. Tek se slute ceste dok ne utonu. U daljine slijepe ljudskih nemira, samo gordi jablan lisjem suhjem. Šapće u životu mrakom gluhjem, kao da je samac usred svemira.